tekniku. Ajde dok se vi zgodite. Sad ću samo prozvati vođe grupa, znači Istok 1 je Železnjak Roni. Istok 2 je Irkal Dalibor. Pa evo, ovo je jedna od najvećih akcija Hrvatske gorske službe spašavanja zato što se odvija na jednom širokom prostoru Medvednice i zapravo zadatak nam nije osiguranje samo na pisti, nego osiguranje svih gledatelja koji, za razliku od drugih europskih skijališta, kad silaze u dolinu, uvijek idu na sigurno i u naselje. Ovdje je zapravo centar događanja na vrhu i onda često ljudi odlutaju, tako da imamo vrlo zahtjevne potražne akcije. Danas je posebno su uvjeti vrlo teški, se radi o vrlo izraženom ledu, sve su staze zaleđene, veliki dio posla preventivno odrađen posipanjem pilovine, izradom stopinki, postavljanjem fiksnih užeta, međutim doista očekujemo da će biti nažalost ipak dosta ozljeda danas. Prije 11 godina je bila prva trka koja se održala i od početka HGSS sudjeluje u organizaciji i osiguranju publike i takmičara. Prve godine nam je stvarno bilo teško, bilo nas je puno manje, nismo imali iskustva, a morali smo osiguravati, znači ne samo publiku koja je bila gore oko skijališta, nego i kompletan Levstakov put koji je iz Zagreba vodio ljude koji su pješice dolazili na Sljeme, tako da smo stvarno puno posla imali, ali evo, kroz ovih 11 godina 10 utrka, odnosno u zadnjih 7 godina su po 2 utrke godišnje, su u međuvremenu počeli muškarci dolaziti, imamo dosta iskustva i sad već drugi dolaze učiti kod nas. Došli smo ime GSS-a u BiH, pozdrav za sviju, fascinantno ste uradili ovo, super, hvala. Akcija je zapravo sve manje i manje zahvaljujući preventivi koju provodimo preko radija, medija, ali u svaku kartu danas dolazi tiskani letak na kojem su sva uputstva kako da se ponašaju posjetioci Medvednice koje dolazi tu na višesatno smrzavanje. I just want to say it was so helpful what these guys do. I fell down on my back. Fortunately, 6 months ago, I also fell down on the same place before, so I had a lot of pain. For 5 minutes, just they organized to somebody bring me here, and they give me the aid, the beginner's aid, what I need to take, and really it was super wonderful. I'm now in the one, and they drink chai, everything's okay. Thank you. I šta je bilo sa sanjkama? Lože. Jesu jako jurile? Da. I jako. Da te striček pitao, jel možemo malo brže? Ne. I šta si ti rekao? Ne. Ne. I šta misliš, kako one sanjke voze? Jel ko formula? Jako su dobre. Da te lijepo snima pa ćeš vidjeti kako budeš lijepo izgledao. Daj joj malo pozvetkaj ti neka zvoni. Navijam za Ivicu, Ivica, ajde, ne boli ruka ti djevaj. Pozdravljam cijelu ekipu iz Hrvatske gorske službe spašavanja i želim vam danas jedan prekrasan ugodan dan u ime sudaca na stazi. Živjeli!